večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u još jedan Art klub. Pogledamo što smo ovaj tjedan za vas popratili. U portretu donosimo dvoje mladih i talentiranih umjetnika. Upoznat ćemo Đorđi i Diego Goldina. Temu smo posvetili predstavi Zatvaramo, u režiji Andreje Gotovine, koja je jučer igrala na Pulskom kaštelu. U rubrici Škola donosimo vam izložbu Lovci na rake, premantura u mreži ribarskih priča i sjećanja. Novost na kraju večerašnjeg Art kluba govori o novoj izložbi u prostoru galerije Singular u Puli. Ljubiteljima glazbe obitelj Goldin dobro je poznata. Ovog puta porazgovarali smo s Đorđi i Diegom povodom njihovog koncerta na Fažanskom sutonu, festivalu klasične glazbe. Cijelu priču učinila je još čarobnijom pratnja Vesne Ivanović-Ocvirk na klaviru. I ove godine u Fažanu ste doveli glazbu. Voljela bi zapravo doznati što ste nam pripremili za ovu godinu. Da. Ovo nam je, kažu, svečani neki jubilej, iako ja ne volim baš obljetnice, ali mi je drago da je ciklus koncerata Fažanski sutoni došao do svojeg 10. izdanja. I to moram reći prije svega zahvaljujući jednoj izuzetnoj osobi s kojom u suradnji je sve i krenulo, to je gospođa Melita Peroković, direktorica turističke zajednice općine Fažana. Moram reći prvi onaj susret 2007. godine kad sam vidjela da Fažana izgleda drukčije nego na što smo navikli, da se malo odmaknula od onog jednog učmalog mjestašca. Stvarno me počastilo što evo došlo je do mogućnosti suradnje sa turističkom zajednicom i gospođom Melitom Peroković, koja je evo stvarno lijepo, onako kako ona zna, samo zatajno i opet jako prijateljski prati naš rad. Ovu godinu što smo imali do sada prilike čuti, što nam još preostaje? Tako je, mi svake godine radimo između 4 i 5 koncerata, to ovisi sad o terminima. Poslagali smo ih tako da imaju svoje prepoznatljive dane u tjednu, to je svaki drugi ponedjeljak u srpnju i svaki drugi ponedjeljak u mjesecu kolovozu. Ove godine prvi koncert otvorio je jedan duo. To su bile gošće iz Zagreba, Nataša Antonijaco, mezzosopranistica i pijanistica Mija Elezović. Također smo čuli i stvaralaštvo jednog dječaka koji je prikazao jednu svoju skladbu koju je nazvao Menuet u Fažanski suton, to je Hugo Juraj Ocvirk. On je to sam izveo na klaviru, dakle mi svaki put i želimo da mladi budu protagonisti. Tako da i večeras, dakle 18. srpnja, nama su protagonisti upravo mladi glazbenici, to su brat i sestra Goldin, Diego Goldin, hornist koji je sada na studiju u Trstu, na studiju horne u Trstu, gdje je zapravo doživio, ja bih rekla, jednu renesansu po pitanju slušanja glazbe nakon odlaska iz male Pule. Dođete ipak malo, otvorite vrata i čujete da postoji orkestar, postoje razni komorni sastavi i tako. Zatim tu je Đorđi Goldin, jedna izuzetno marljiva djevojka koja studira 2 odjela na Muzičkoj akademiji u Puli. Jedan od njih je solo pjevanje i koje će zapravo svoj rad ona danas nama prikazati. Slijede još 2 koncerta, to su 1. kolovoza i 22. Tu nemamo ritam od 2 tjedna, nego 3, jer je 15. kolovoz Velika Gospa, pa u Fažani su druga događanja. 1. kolovoza nastupit će Diego Leverić, on je lutnjist, isto istarski glazbenik. I zadnji koncert, to će biti Ozren Grozdanić, harmonikaš iz Fažane baš. Ono što je bitno je da je to popunjavanje zapravo turističke ponude. Mislim, svako mjesto po našoj obali, osim svih onih tabela i menija gurmanskih, ima i svoj mali glazbeni ciklus, pa tako evo, ima ga i Fažana već 10 godina. I dobro je da posjetitelji koji prisustvuju koncertima onda mogu čuti zapravo domaće glazbenike, dakle što manje uvozimo.
glazbe. Evo, tu smo možda jedinstveni u Hrvatskoj. Možda podcrtati to da su to mladi umjetnici. Ponajviše mladi, tako. Evo, insistiramo na tome. Međutim, evo, ti ciklusi su postali utočište mnogima koji inače nemaju priliku koncertirati. Tako da, mislim, ne da nemaju, pazite, situacija je vrlo specifična, jel? I svaki nastup i renomiranima isto dobro dođe i znači, a i onda i mladima to slušanje takvog koncerta, jedno učenje, jedan uzor, a svakako i popravlja kvalitetu samog ciklusa. Večeras imamo priliku čuti jednu glazbenu obitelj, pa da doznamo što ste nam pripremili za večeras, u čemu ćemo uživati. Pa evo, pripremila smo, znači, svako svoja djela. Ja osobno sam pripremila djela Mozarta, djela Toldre, znači to je španjolski, odnosno nije španjolac nego je katalonac, pa je malo posebno, i djela hrvatskog skladatelja Tomislava Uhlika, ali po našem istarskom narječju, i također dvije skladbe koje ćemo ja i moj brat zajedno izvesti. Kako si se odlučila za to što ćeš večeras publici prikazati? Pa eto, gledala sam da skupa uskladimo, da je to s nekim smislom složeno, da po razdobljima i sve, znači stilski i tako. S obzirom da je cijela obitelj glazbena obitelj, jesi li ti jedina pjevačica? Da, jesam. Jesam. Kako to da si ti odlučila ići u te vode? A pa eto, ne znam, tako od uvijek, od malena sam pjevala, od 3,5-4 godine sam već krenula pjevat, pa eto, tako. Koji su ti uzori? Uzori, pa kao prvo moja profesorica sada, Marija Kuhar-Šoša, a onda je normalno ove poznate svjetske dive kao Čičilija Bartoli i slično. Kako se postižu takvi rezultati i da li se mogu postići takvi rezultati s obzirom da dolaziš iz Pule, pa znamo što to znači? Ipak iz velikog mjesta doći odskočna daska je puno lakša za postizati neke određene rezultate. Pa evo sad, na primjer, tek se prije, znači ja sam sad upisala treću godinu solo pjevanja, a inače sad sam i završila četvrtu godinu glazbene pedagogije tu u Puli. I eto, pa pomalo se ide, s obzirom da je tu u Puli niti nemamo, recimo, kazalište kao i u Zagrebu i tim nekim drugim mjestima, ali ne znam, mislim da ovako koncertirajući i sve, pa možda kad se nekog čuje i odlaziti na audicije, mislim da se može onda doći do velikih rezultata, a naravno treba puno vježbati. Ali svoju budućnost vidiš u svijetu pjevanja? Da, više da. O tebe bi voljela doznat da nam pojasniš instrument koji držiš u rukama. Dakle, to je francuski rog. Ovaj, tu je Alexander 103 koji je jedan najboljih koji postoji. On po dužini je 3 metra. I... Ne bih rekla. Da, kompletno cijevi su 3 metra i ovo je dupli rog. On je, ima dva seta cijevi kojim je lakše onda za više svirati. Ok, kako si ti ušao u svijet glazbe, znamo, putem obitelji, ali kako si se odlučio upravo za ovaj instrument? Pa, brat mi je svirao, kad sam bio mali, bi uvijek bi uzeo rog i bi puhao u njega, pa onda čak nisam, nikad nisam kao da sam baš želio, nego samo je jednostavno... Došlo sam od sebe? Da. Da li si još neke instrumente naučio svirati tijekom godina? Obligatno klavir, ali ostalo ništa. A, znači klavir, to je ono bazno, ono najobičnije. Koji su ti budući planovi s obzirom da smo doznali da si sada u Trstu? Budući planovi su da završim u Trstu i onda da se ili zaposlim u školi, u orkestru i da soliram. E, to nas je zanimalo. Znači, koncerti su uvijek tu ono, želja svakog glazbenika. Da. A
A ovaj, kakav je život u Trstu, koja je razlika s onim u Puli? Pa, akademsko obrazovanje, o tome govorimo, ne govorimo o izlastima. Da, da. Akademski je, što se tiče službeno, puno su različitih je stvari, odnosno različito postupaju prema nekim tehničkim stvarima, ali rog nemamo tu u Puli, tako da ne znam kako bi bilo drugačije. Jučer smo na Kaštelu imali priliku uživati u plesnoj predstavi Zatvaramo, Andreje Gotovine. Upitali smo autoricu kako je došlo do ideje za ovom predstavom. Pa zapravo to je krenulo kao prezentacija, završna prezentacija za 2015. godinu sa radionica Scenski pokret i sa tom grupom smo eto tako krenuli istraživati u biti 40. godine jednu estetiku i modu, način života tada. I tako, eto, počeli smo s materijalima, međutim to nas je sve jako ograničavalo. I jedan dan smo eto svi došli, nije išlo dalje, pa sam rekla ajmo mi to sve fino odbaciti od sebe i nemam ja nikakve inspiracije za danas, idemo mi pogledati jedan plesni video i tu smo gledali video Café Müller od Pine Bausch, inače svjetski poznate koreografkinje, i ja sam u njima vidjela jednu veliku zainteresiranost, odnosno kako način na koji su oni to pratili, i to je bilo čisto eto improvizacija, ajmo mi napraviti naš kafe. I tu smo krenuli sa razno raznim improvizacijskim vježbama i to je sve bilo vrlo slobodnog tipa, međutim iz svake improvizacijske vježbe smo vadili detalje, pa se kajde vi provajte malo taj duet, ajde vi ovako. I jedno za drugim mi smo imali jednu veliku količinu materijala i odlučili smo da će to biti naša završna prezentacija, pa smo krenuli kolažem spajati i stvarati odnose, likove, pa je svaki naravno veza između jednog do drugog materijala postajala veza za sebe. I malo po malo smo došli do jedne cjeline u kojoj je Gordana eto isto vidjela potencijal, pa smo se odmah dogovorili da ta naša završna prezentacija i bude na Svjetski dan plesa 29.4.2015. I tako je nastala predstava. Mi smo odmah taj bar zatvorili jer su većina tada polaznika koji su sudjelovali u predstavu zapravo bili maturanti i koji su krenuli dalje i ono sa svojim studiranjem, pa su vjerovali da im je to zadnje što će oni raditi u kazalištu i ovo i to mi sad zatvaramo i tako je došao naslov. Iako su se mnogi vratili. Tako da nam sada dolaze iz Zagreba igrati predstavu. Ali kao što si ti rekla, ona se mijenjala, tako da smo već ove godine za Bjelovar radili jednu sasvim novu izvedbu i sa novih 5 članova koji su se izuzetno uklopili i doprinijeli, jer su oni, osim nismo radili po principu da dolaze i uče materijale bivših članova, već su svoje materijalima nadopunili. Pa onda je sad eto došlo i do ove reprize u kojoj njih 4, 5 zapravo nije moglo, pa smo jednog iz prve verzije stavili, iz druge i sad ih je ostalo 8. Svi rade sve, improviziraju i tako da večeras će biti jedna onako najnovija verzija u kojoj 8 članova igra 12, gdje smo pokušali zadržati više manje sve odnose koje smo predstavili prije, ali u eto nekim novim izdanjima i novim parovima. Pričali svako od likova jednu svoju priču? Pa na neki način priča, s time da ne priča svoju kao lik, nego priča jednu, kako bi to nazvala, odabranu priču. Znači, ja kao Andreja ne pričam priču o Andreji, nego pričam priču, ne znam, o nasilnoj vezi. Znači, nisam bitna ja, nego je bitan taj odnos. Pa onda ja u kombinaciji sa nekim drugim pričam neku drugu priču. U originalu jesu oni imali svoje začahurene odnose unutar dvaju parova, ali baš da bi izašli iz tog
svijeta u kojem su oni introvertni i jednostavno ne znaju kako izaći. Onda smo mi to, ja sam to odlučila skupa s njima malo razbit i pomaknuti te okvire i na taj način ono to otvoriti da bi i publici bilo prihvatljivije. Kako je odabrana glazba? Glazba je vrlo, vrlo subjektivno i emotivno. Ja mislim da je to jedan onako kolaž koji možda predstavljam na kraju sebe. Možda je to, možda sam to ja u svima njima. Možda to tvoja priča. Da, ja mislim da sam nekako ono, imam različite glazbene brojeve koji su moj neki doprinos njima. Jer sam zaista minimalno utjecala na materijale i trudila sam se samo verbalno voditi ono što je njima potrebno. Ali onda sam im eto nametnula jedan sloj izvana koji onda glazbeno usmjerava u onu energiju ili estetiku koja meni paše. Voljela bih doznati kako si se ti uklopila u ovu priču Andre Gotovine i kako je bio rad na ovoj predstavi. Pa evo, ja sam ovdje od one prve verzije, tako da sam prošla ono, svakakve obnove, svaka je imala posebnu priču, svaka je bila drugačija na svoj način, ali dalje smo uspjeli zadržati onaj original, onu bit. Evo sad ovo je, mislim, te već treća ovoga, baš jača ovoga obnova. Malo je bila zahtjevnija jer ipak fali jedno četvero ljudi i morali smo se nekako pokrpati da i dalje zadržimo taj materijal, da ne bude sad ono ah njih nema, ajmo to baziti, nego i dalje smo mi tu da bi sačuvali to i pokazali najboljem duhu kao što bi oni koji nisu s nama. Kako je bilo od početka do ove zadnje obnove? Je li drastično promijenjeno? Pa nije. Mislim, po meni, mi koji smo ovdje, mi vidimo te promjene, ali što se tiče osjećaja, je i dalje isto, tako da eto. Je li bilo zanimljivo raditi na ovoj predstavi? Je, jako. Evo, pogotovo jer dosta novih ljudi ušlo jer je zamijenilo ostale i u početku je bilo onako da li ćemo se složiti, na kraju je bilo bolje nego što smo uopće mogli očekivati. I ne znam, baš jako, jako posebna predstava i jako poseban osjećaj radu. Bili ste na gostovanju gdje ste osvojili čak i nagradu. Jesmo. Kako je to iskustvo bilo? Pa, zanimljivo. Nismo uopće, mislim, ja osobno nisam ništa očekivala, išli smo ono, ajmo odigrati jer volimo predstavu, ajmo pokazati što znamo i što bude, bude. I na kraju ispalo je dobro. Ti si jedan od dugogodišnjih članova Dramskog studija Istarskog narodnog kazališta, pa me zanima zapravo kako je bilo tebi rad na ovoj predstavi s obzirom da je nešto drugačije od onog što smo vas inače navikli gledati. Pa meni je osobno jako zanimljiv rad sa Andrejom općenito kroz pokret jer je neka drugačije je iskustvo je na sceni biti kao govorena predstava i ova plesna predstava. Tako da mi je ovo bilo jako zanimljivo i općenito volim pokret, tako da nađem se u tim njenim predstavama, a ja sam došao novi u ovoj drugoj verziji u ovu predstavu, tako da mi je to bilo još jedno novo iskustvo, što sam izvana pogledao prvu verziju i onda što sam još u drugoj doprinio na neki novi način. Zanima me koliko se može naučiti od Andreje? Pa puno. Stvarno, dala nam je nekakav drugačiji pogled na pokret, da nije sve kroz pokret kao pokret, nego da se dosta emocija može prenijeti kroz pokret, da zapravo cijeli dramski lik možemo i bazirati na pokretu. Tako da je stvarno jako zanimljivo iskustvo i dosta smo naučili od nje. Osim toga i svakodnevno kretanje nam je pomoglo u tome čak da što uspravnije hodamo, što bolje hodamo i tako. Zanimljivo što se tiče tebe isto tako što smo te možda navikli gledati kao redatelja i sad te gledamo u predstavi koja je potpuno neverbalna i puna scenskog pokreta. Tako je, mislim, mi svi smo krenuli upravo od ovakvih predstava i onda se kasnije nešto dogodilo da možda krenemo u nekom drugom smjeru, ali zapravo polazište nam je ovo tu i naravno uvijek se želim vratiti ovome zato što mi je zanimljivo i lijepo. Nakon savršene predstave koje si ti napravio u Istarskom narodnom kazalištu na Čakavštini, zanimaju koji su ti budući planovi i da li nam možeš nešto možda reći gdje želiš, što želiš? Pa evo, sad se pripremam za Sarajevo, nadam se da će to na jesen upisati režiju kazališnu i filmsku, znači u Sarajevu. Sad tu već pripremam neki tekst, za to pripremam se za prijemni i tako učim.
Lovci na rake, premantura u mreži ribarskih priča i sjećanja, naziv je izložbe koja je postavljena u staroj školi na Premanturskoj placi. Izložba je nastala u suradnji javne ustanove Kamenjak i udruge Postav, razvoj komunikacije u kulturi. Pa mi smo evo sa udrugom Postav pripremili samo jedan mali dio bogate premanturske ribarske prošlosti u ovom tu segmentu posvećenu prvenstveno izlovu rakovice na punti. Mogu se vidjeti različiti alati koji su se koristili za izlov rakovice, zatim brojne fotografije premanturskih ribara, isto tako i rakovi, video materijal, mislim da je vrlo zanimljivo, ali ono što je najvrijednije to su uspomene naših dragih ribara. Ideja je krenula zapravo od javne ustanove Kamenjak, suradnja je krenula s time što su oni nas zapravo angažirali da mi zapravo osmislimo cijeli postav i način na koji ćemo prezentirati tu jako važnu priču za premanturce. Naša cijela koncepcija je bila da krenemo direktno, dakle, od ribara, od njihovih priča. Naravno, to je sve potkrepljeno i dubokom biografskom analizom svih mogućih podataka koje imamo o izlovu rakova u premanturi. I naravno, nakon svih tih prikupljanja priča, snimali smo intervjue sa ribarima, prikupljali smo apsolutno sve predmete koje smo mogli naći koji su povezani sa izlovom rakova i uspjeli smo na neki način konceptualno spojiti sve to u jednu cjelinu koja se nadamo da je zaokružena i dovoljno informativna za apsolutno sve oni koji će posjetiti tu izložbu, ne samo premanturci kojima je izložba i posvećena, već i njihovi gosti, pošto je izložba i na talijanskom i na engleskom jeziku, svi materijali su na tim jezicima. Zašto su rakovi, odnosno rakovice, bitne za ovo područje? Za ovo područje su jako bitne jer se na ovom području rakove lovilo, jer tako oni kažu, jako, jako dugi period. Čak i prije nego što su se ribarski alati razvili na taj način da mi možemo sa brodicama izaći sa velikim mrežama hvatati rakove. Dakle, oni su u negdje 60. godina prošlog stoljeća već imali grampe kojima su lovili račice uz obalu, zatim su imali škvanjere, mreže baš specifično za rakove koji su imali oko od 180 mm. Rakovi i riba su odgojili premanturice, tako kaže jedan naših sugovornika, i mislim da je to živa istina jer stvarno ih je ovdje bilo jako, jako puno nekoć. Izložba će trajati do 8. rujna, a moći će se posjetiti svakim danom od 9 do 22 sata u Kući prirode, u centru Premanture. Doznali smo od voditeljice galerije Singular kojeg renomiranog svjetskog umjetnika su ovog puta ugostili u Puli. Gost galerije Singular ovaj put je francuski umjetnik Abdelkader Benchama, koji, eto, promijenio je stanje galerije, zidove galerije, s obzirom da slika direktno na zidovima, dijelom i na papiru. Izradio je rad u tehnici ugljena, a naziv rada je Fata Morgana. I mislim da je savršeno odgovara konceptu galerije Singulara, s obzirom na efekt koji prolaznici dožive pogledom kroz prozor naše galerije, gdje se uvijek pokazuje nešto neobično i nešto drugačije i novo. A ovo je onako, s obzirom na taj apstraktni crtež koji zaista potiče imaginaciju i misao, mislim da je odabrao savršeno naziv, što zapravo ilustrira i koncept samog rada u prostoru. Što je on zapravo napravio u Singularu? Što je zapravo napravio? Pa on se bavi temama prirodnih fenomena, ljudskom fascinacijom prirodnim fenomenima, ljudskom imaginacijom i ljudskom percepcijom svijeta i realnosti. Tako da on radi od potpune apstrakcije do određenih detalja koji su gotovo figurativni, ili se barem on možda se samo tako čine, ali upravo su to mjesta gdje se naše oko zadržava i pokušava odgonetnuti što zapravo vidi, a cijeli taj crtež djeluje u pokretu, tako da je to i nekakva prenašanje nekakve energije, životne energije, energije misli, ekspanzije crteža, svemira, pokreta, tako da je mislim da potiče na konstantno razmišljanje i da je zaista rad koji se može dugo pre nam promatrati, svaki put iz početka i svaki put ćemo vidjeti nešto novo.
prije Singulara imao je izložbe diljem svijeta, zanimljive izložbe, pa me zanimao me zapravo da li te s time privukao da ga zoveš ovdje Singular? Pa ne, mi smo zapravo surađivali, iako ne izravno, prošle godine povodom rekonstrukcije hotela Adriatic u Rovinju, čiji su koncept rekonstrukcije osmislili studio 3LHD iz Zagreba, a kustosica Vanja Žanko bila je zadužena da pozove umjetnike koji će svojim radom oplemeniti prostor, ali zapravo je suvremena umjetnost ugrađena u arhitekturu interijer hotela. Radovi su rađeni isključivo za taj prostor, dakle oni su site specific, a kaderovi radovi su radovi koji su mi se najviše dojmili. Iako ga ja izravno nisam pozvala, Vanja Žanko je sama predložila da bi bilo interesantno pozvati ga i ja sam odmah pristala jer čim sam vidjela njegove radove znala sam da bi izgledali fantastično u Singularu. Tko je zapravo taj umjetnik? Možda da ga približimo malo pulskoj publici. Abdelkader živi i radi između Montpelliera i Pariza. Završio je likovnu akademiju u Parizu, koja što je jedna od najprestižnijih akademija za likovnu umjetnost. Trenutno ima izložbu u Drawing Centru u New Yorku i ima izložbu u tijeku u Galeriji Agnès B. u Parizu, u Singularu. U New Yorku mislim da i na jesen ima nekakvu izložbu u planu, radi nešto i u suradnji sa muzejem za znanost u Parizu, tako da radi zaista velike projekte i trenutno njegov rad dobiva zaista veliku pažnju i vrlo je prisutan u Francuskoj ili na međunarodnoj sceni. Znači opet si nam dovela facu u Singular svjetske razine. Pa jesam, da, trudimo se da održavamo to što smo započeli i da zapravo nam je to u interesu da ne kompromitiramo nikad razinu toga što pokazujemo i da budemo dosljedni sami sebi i konceptu Singulara. Iako umjetnik nije jako govorljiv, više introvertan, zanima me kako je prošao razgovor sa mladim ljudima koji su došli, portfolio review koji znamo da vi radite redovito sa svakim koji dođe, pa me zanima kako ovog puta prošao. Pa danas se baš održao u jutarnjim satima, bili su studenti sa Zagrebačke riječke akademije likovne umjetnosti i primijenjene umjetnosti. Bilo je zanimljivo, to je za njih prije svega jako interesantno iskustvo, kader je prvo predstavio svoje stvaralaštvo, kratko približio studentima, onda je na njima bilo da predstave svoje radove i mislim da oni zaista nemaju često takvu priliku da prezentiraju svoj rad, pa im je uopće iskustvo kako strukturirati prezentaciju, što zapravo ispričati onome koji se rad predstavlja, što nije potrebno reći, kako to sažeti. Mislim da bi se čak trebalo poraditi na nekim radionicama da ljudi steknu, odnosno mladi ljudi, mladi autori steknu naviku i vještinu u tome da u što kraćem roku iskomuniciraju što više, a da budu što svjesniji toga što rade i da stoje iza svojeg rada, pa da ga iz toga mogu i prenijeti. Ovu izložbu ćemo kroz prozor moći vidjeti do 9. mjeseca, a onda nakon toga? Nakon toga nam dolazi Taylor Holland, koji je umjetnik koji živi u Parizu, ali je porijeklom Amerikanac. Ove godine neki French Connection. I pokazat ćemo nešto sasvim drugo, nešto mnogo manjeg formata, u pitanju je objekt, ali neću odati više od toga. Thank you.
stigli smo do kraja i ovog Art kluba. Hvala vam što ste ovih pola sata bili u našem društvu. Vidimo se iduće subote u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav!